Prije nekoliko dana na naš redakcijski mail stiglo je priopćenje Dubrovačkog mosta na temu izljeva kanalizacije Mokošice i rijeke Dubrovačke koja zagađuje to područje i ugrožava zdravlje stanovnika. Uslijedio je odgovor gradskog HDZ-a. Poručili su kako je riječ o radovima vodovoda u sklopu aglomeracije, a nisu izostale ni političke prozivke. Mostovce su nazvali neinformiranima, a prozvali su jednu njihovu članicu. Pravi razlog je naime u tome što sve ovo smeta njihovoj članici Antoni Knežević. Izljevi se događaju pored njenih nelegalno izgrađenih vezova u rijeci Dubrovačkoj, a koje ona godinama uredno iznajmljuje i od njih ima redovite prihode. Pretpostavljamo kako su se korisnici njezinih nelegalnih vezova pobunili jer im pored plovila sporadično protječu fekalije, pa je to direktno utjecalo i na smanjenje njenih prihoda. Prozvana članica Mosta danas sve demantira. Dugodišnje izljevanje fekalija u rijeku Dubrovačku oni pravdaju kao projekt aglomeracije i najlakše je ovako poklopit me nečim, znači potpuno su me neopravdano napali. Ja posjedujem suglasnost za redovitu uporabu pomorskog javnog dobra već od 2016. godine. Isto tako moja obitelj, ja u vlasništvu smo rive koja je površinom 142 kvadrata uknjižena legalna od prije 300-400 godina. Moji su u rijeci starosjedioci. Knežević je istaknula kako ne postoji zakon koji krši, a članove HDZ-a je pozvala da dokažu suprotno ukoliko u to vjeruju. Nek me ne blate ovako neargumentirano, neka se pozabave problemima u svojoj upravi, u institucijama koje ne rade svoj posao već godinama, a ja ću nakon ovoga poduzeti sve mjere, prijavu sanitarnoj i građevinskoj inspekciji, ministarstvu graditeljstva i prijavu Europskoj komisiji da se vidi, da se dokaže kako rade nepravilno. Novim je priopćenjem situaciju komentirao i drugi član Mosta Ivica Ban, kojemu je zasmetala prozivka njihove članice. Dakle, to su udbaške metode. Kad se izvlači do 10. koljena nekomu nešto, o njemu ili članovima njegove obitelji, da se ne bi odgovorilo na kritiku ponašanja vlasti. Ban kaže kako je tražio odgovore od vodovoda te kako ih je dobio danas. Da do tog izljevanja dolazi zbog rada na kanalizacijskom cjevovodu od Gruža do Lapada i tako nešto. Naravno, to nije opravdanje. Nikakvi radovi ne mogu biti opravdanje za kriminalno postupanje izljevanja fekalija. Član Mosta inzistira na tome da je riječ o dugogodišnjem problemu sustavu koji ne radi, a ne o trenutačnim radovima vodovoda. Svakako ćemo za sve tražiti reakciju iz vodovoda i grada Dubrovnika.